bilo. Tvoja polja kraj naše berave sačuvala uspomene stare. A gdje ćete naći ljepših uspomena i tako sačuvane tradicije ako ne u Beravcima? 40. izžimača u etnoparku, a kao da je jučer bila prva. U dvorištu gospodina Ilije Skeričića te prve prekrasne izžimače, kada nitko nije ni slutio u kako veliku tradiciju će se pretvoriti stari običaj, okupili su se Beravčani, kudovci ovog sela i započeli smotru pod nazivom Jabukovača i smotra folklora. Iduće godine, kao i svake sljedeće, podizali su ljestvicu u organizaciji prikazivanja starog običaja i na taj način stvorili prekrasnu manifestaciju kakvu danas imamo, a koju su nama, mlađim naraštajima, ostavili na čuvanje. Što da vam kažemo osim hvala što ste nam povjerili očuvanje tradicije? Kako stih iz pjesme kaže, sve dok bude naših Beravaca, tu će uvijek biti izžimača. Dragi gosti, uzvanici, kulturno-umjetnička društva, Beravčanke i Beravčani, dobro nam došli na 40. izžimaču pod organizacijom kulturno-umjetničkog društva Ivan Goran Kovačić Beravci. Izžimaču smo započeli povorkom kroz selo. Zatim smo kušali svježe, domaće lepinje, ispečene vještim rukama naših članica Kuda, kao i drugih mještanki sela. A sada bi bio red da ju nastavimo uz pjesmu i ples. Stoga molim naše tamburaše da nam zasviraju šokačko kolo, a sve ostale molim da formiraju veliki krug i zaplešu u zvuke tambura. Thank you.
sitnu malenu ne usivaj sve. Seljaku da spava. Šalupi se polagano šire, kroz penđare snene oči vire. Šorom idu i baje i snaše, nedilja je i žimače naše. Svak sa sobom nosi piće, iće, treba spremit, brojni gosti stiče. Stižu nam društva širom lipe naše, sve primamo, svako nama paše. Kogod pleše i pjeva veselo, dobro došao u naše selo. I žimača 100 godina stara, vrata svoja svim danas otvara. Isto kao i prije 100 ljeta, samo ovdje, nigdje diljem svijeta. Kroz valove vuku konji lipi, težak kamen što u njima škripi. Od jabuka žuti i crveni, teče šira u čabar drveni. Pjesme plesa, svirke iz veselja, za sve goste to je naša želja. I žimačom Beravci se znaju, zato naši Kudovci pjevaju. U Beravci i žimača ima, neka dođe koga to zanima. Pjesmu koju vas ujedno pozivam da pogledate stari običaj žimanja jabuka u Beravcima napisao je naš dopredsjednik i blagajnik gospodin Šimo Kladarić. Zato bi zamolila sve sudionike, goste i ostale uzvanike da prijeđu u dio gdje su valovi i preša kako bi vidjeli običaj žimanja jabuka. Također zamolila bih da nestajete preblizu kako bi kobila mogla nesmetano prolaziti, a vi bili sigurni. Hvala. Kako vam to?
Hvala! To je dobro! Da, i ono kako igrala, to je klimalo spojstvo. Ajoj, već sam mi se prezvojila. Oni neka se neka ne da ti odliči se prezvojila. Pa ne bi niko. Pa evo, to je Pa neko nešto, to su starina neka, onda šta ko da našo može da je pa vidite da nisam maske neće da što radi? Da. Thank you.
Ja sam sad danas, kad je ona ukupila, a Ljurica, ko Ljurica, zajebala da, ja kažem njemu danas to nešto, kad mi je ti za tamo na partiju, kaže on meni, pregar, kao dugo, trebalo je pisani pregar, kad ja imam pregar, trebalo mi se, pa dobro, ja kažem, znaš kada reklame, neke informacije o kao za put, pa nema se šta biti najjaču, da ono se može pričati. Poruka, da vidim se. Thank you.
Pa nema bura. Mala je rekla će. Podsjećam da imaju i lepinje, pa vas žene zovu da ih dođete kušati. Hvala! Lepinje su kod krušne peći. I kažemo da imate noćnu osamicu, a kaže pa je li ima kolika je te. I tamo ovom velikom delu. Evo, sjedla je pa čuva mjesto. Mama, kod dođi! Ovo je menta u osamicu. Ne, ne, ne. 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 Ne,
Dakle, iz Podravine je nošnja. Ovo je Dervinsko braje. Znam po ovome, to ne znam. A oni imaju broj puno. Sve nema ništa puta, Derna ima li? Derna ima li? Derna, da. Ima li? Ima li? Ne, ona kaže odsutno. Imate li puta? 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 Nismo mi iz Derna. Ne, vi ste iz... Ali ima puno ljudi iz Postavine. Ali na Selilica, da. Da, da. Dobro, mislim da je to samo mi imamo u Šišku neka prijatelje. Aha, evo vidim da jedan umro, jedan nekad je bilo glasno. Zvali su oni meni, ali ja ne znam. Jeste vi sad bili? Ne, nismo ni ovo. Dva treća, poki ste zbogove. Mi nismo zbogove korone, malo bi nas bjegavalo četiri. Da, da. Uvijek djeca koja rade već. Da, da, da. Jedno ona je... Hey, došlo vrijeme.
rasplakati. Cijeli život njeno ime, što tambura ima s time, zašto žica mora znati, što će dušu rasplakati. Ne daš okac da se zaboravi i žimača i naš divan pravi. Što je naše, ponosni smo time, oj Beravci, dično ti je ime. Još jednom pozdravljam sve prisutne ovdje, drage nam goste i uzvanike, poštovanog načelnika gospodina Ivana Meteša te poštovanog predsjednika općinskog vijeća gospodina Tomislava Jagića. I naravno sve Beravčanke i Beravčane. Sada bih vas zamolila da svi ustanete i da odamo počast hrvatskoj himni. Thank you.
Naravno, zahvalili bismo se svima. Stoga se zahvaljujemo organizatoru manifestacije Kulturno-umjetničkom društvu Ivan Goran Kovačić iz Berovaca. Suorganizatorima Muzej Beovskog Posavlja, lovnoj jedinici Fazan Beravci, nogometnom klubu Raketa Beravci te dobrovoljnom vatrogasnom društvu Beravci. Pokrovitelji naše žimače su Ministarstvo kulture Republike Hrvatske i općina Velika Kopanica. Ali ništa ovo ne bismo uspjeli bez naših donatora. Gospodin Nikola Veočić, Županija Brodsko-Posavska, Kafe bar Libero Beravci, gospodin Marko Zvjerac, Đuro Đaković, Alatnica d.o.o., Dekso Beravci, gospodin Mario Udovičić, OPG Stjepan Tobolčević, OPG Josip Lučić, OPG Ankica Sever, PZ Agro Beravci, gospodin Ivan Sever, Pizzerija Madonna, Velika Kopanica. Zagrebačka pivovara d.o., Osnovna škola Ivan Filipović, Velika Kopanica, Autoškola Čupo, Velika Kopanica, Pekara Bošnjak, Donji Andrijevci, Građevinski obrt Mihić, Gundinci, Čečarnica Oaza, Velika Kopanica, Ilija Ergotić, Velika Kopanica, Antonio Tucaković, Hrvoje Jurčević, Anton Glavačević, Julijana Kladarić, Mato Babić, Ivan Vukasović, Cvjećara piramida Babina Greda te Antun Vukasović. Prije nego krenemo uživati u prekrasnim pjesmama i plesovima, red bi bio da nam se obrati predsjednica Kulturno-umjetničkog društva Ivan Goran Kovačić nekoliko riječi. Stoga pozivam predsjednicu Kulturno-umjetničkog društva, gospođu Tereziju Antolović, da pozdravi sve prisutne. Hvala Isus i Marija i dobar dan. Evo, ja vas sve skupa pozdravljam ispred kuda, želim vam ugodan boravak ovdje u Beravcima, čuli ste da je 40. Pa evo, mi pokušamo održati i očuvati ono što su naši djedovi i bake počeli. Vi se ugodno osjećajte i družite zajedno s nama. Hvala vam lijepo. Hvala naše predsjednici, a sada bih pozvala načelnika općine Velika Kopanica, gospodina Ivana Meteša, da otvori ovogodišnju 40. žimaču. Molim malo jači pljesak ohrabrenja. Evo, lijep pozdrav svima, sve vas skupa pozdravljam u ime općine Velika Kopanica i u svoje osobno ime i želim vam dobrodošlicu u našu općinu ovdje u Beravci, na 40. smotru pokora, odnosno smotru starog običaja i žimača. Posljednje pozdrave upućujem svima sudionicima koji će se predstaviti danas na ovoj pozornicu, a najveće pozdrave i zahvale upućujem domaćinima Kulturno-umjetničkom društvu Ivan Goran Kovačić, koji ustajno njeguju ovu i žimaču i što ne dopuštaju da se ovo ode u zaborav. Evo, hvala vam na tome. I svima vama želim da se ugodno osjećate ovdje u Beravcima, da odete kući s lijepim uspomenama i da vam dođete na godinu 41. i žimaču. Evo, ja proglašavam ovu 40. jubilarnu i žimaču otvorenim. Hvala načelniku, samo bismo ga zamolili da ostane, da mu uručimo poklon. Sada bismo još pozvali gospodina Nikolu Veočića da nam se pridruži na pozornici. Ako je gospodin Nikola tu. Možete li molim vas doći? Molim vas. Može prije pljesak i za njega. Hvala. Malo da nam nešto kažete, ako nije problem. Ja sad ne znam šta ću reći. Bio sam već imače kod Boge kao dječak, bio tu u Širu, zato sad više ne pijem.
kulturno-umjetničko društvo volim, zato ga pomažem, eto, živite i veselite se. Evo, hvala gospodinu Nikoli, on će dobiti poklon. Ako se sjećate stihova koje sam pročitala, onda ste sigurno čuli da je tu pjesmu napisao naš dopredsjednik gospodin Šimo Kladarić, pa bismo i njega pozvali na pozornicu kako bismo mu uručili mali znak pažnje. Molim pljesak i za njega! Evo naša mlada divojka će mu uručiti poklon. Evo, nakon što smo malo zajednički zaigrali, nešto popili i pojeli, došlo je vrijeme da nam se predstave i kulturno-umjetnička društva koja su odlučila uveličati našu manifestaciju. Naravno, prvo će nam se predstaviti oni najslađi i najmlađi, dječja skupina kulturno-umjetničkog kuda Ivan Goran Kovačić. Oni će nam se danas predstaviti programom Strina Rodo, kud se šećeš, Livo, Ajde noga, Cigo, U livadi pod jasenom. Voditeljica dječje skupine je Monika Matijević i molim da ih ohrabrite jednim velikim pljeskom. Poleti, poleti, jednu žanu u vani, u vani.
Kulturno-umjetničko društvo Kupina iz Kupine. Udruga je osnovana 1990. godine i od tada neprestano radi na promicanju šokačke kulture, tradicije i običaja. Prvenstveni zadatak je gajanje izvornog folklora sela Kupine. U svom radu udruga njeguje uz pjesme i kola koja izvodi odrasla folklorna skupina, crkveno pučko pjevanje, dječje igre te običaje sela Kupine i okolice. U društvu djeluju uz odraslu folklornu skupinu, također i dječja skupina, muška i ženska izvorna pjevačka puška skupina, te mješovita crkvena pjevačka puška skupina. Tijekom svog postojanja društvo je gostovalo na svim većim i manjim folklornim priredbama i manifestacijama. Udruga je uz suradnju s Hrvatskom radijom televizijom snimila dvije dokumentarne emisije o tradicijskom životu u selu Kupini. Također samostalno je snimila promotivni nosač zvuka Oj Kupino, Alaj si mi lina, na kojem su članovi zabilježili izvorne pjesme i kola sela Kupine i okolice. Udruga organizira nekoliko priredbi kulturno-tradicijskog sadržaja, kao što je običaj kolo na Bartolovo, te izbor najljepše mlade u narodnom ruhu pod nazivom Bil me mamo u Kupinu dala. Zatim dječje smotre igre i plesa, te smotre crkvenog pučkog pjevanja. Danas će nam se predstaviti pjesmama i plesovima Brodskog Posavlja, a voditelj skupine je Matej Vinarić. Thank you.
našim dragim susjedima i prijateljima i zamolila bih predstavnika da do, kako bih uručila zahvalnicu. I pozvala bih snašu Marinu Vuksanović kako bih nam pokazala svoju nošnju. Gospođa Marina Vuksanović. Molim pljesak ohrabrenja. Hvala našoj snaši. A ja sada na pozornicu pozivam Kulturno-umjetničko društvo Sklad iz Đakova. Kulturno-umjetničko društvo Sklad Đakova osnovano je 1863. godine kao pjevačko društvo. Od kraja 19. stoljeća u društvu djeluju kazališna društva i tamburaški orkestar. Prvi mecena društva bio je biskup Josip Juraj Strossmayer. Kult Sklad organizator je i sudionik mnogobrojnih koncerata, zabava, kostimiranih zabava, a izvodili su mjuzikle, operete i opere. Početkom 50. godina 20. stoljeća prvi put se spominje i folklor, ali radi se sporadično sve do kraja 70. godina. Od tada se intenzivira rad folklora i to izvornog folklora i običaja. Suorganizatori su Ivanskih krijesova, smotre građanskih plesova i starogradskih pjesama, te đakovačkih bušara. Danas će nam se predstaviti spletom kola Ajde noga za nogama, Kalendari, Povraćanac, Jaši baba Dorata, Tandora, Igrala bidere. Voditelj skupine je Nikola Šuča. Thank you.
Zahvalnicu. Evo, još jednom hvala Đakovčanima, a sada pozdravimo kulturno-umjetničko društvo Rodna gruda iz Dugog Sela. KUD Rodna gruda osnovan je 2005. godine s ciljem očuvanja kulturne baštine Hrvata Bosne i Hercegovine. Plešu izvorni folklor Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske kao i koreografije. Nastupali su diljem Europske unije, Turske, Makedonije, Albanije i Iraka, gdje su osvojili zlatnu zvijezdu kao KUD koji je najbolje predstavio svoju zemlju. Sudionici su brojnih TV emisija kao što su Dobro jutro Hrvatska, Lijepom našom i drugi. Voditeljica skupine je Ivka Dajaković, a danas će nam se predstaviti spletom koreografija Bosanske Posavine. Molimo, pozdravite ih pljeskom. Thank you.
Thank you.
Umjetničkom društvu Rodna gruda i sad bi zamolila predstavnika da dođe kako bih mu uručila zahvalnicu. I sada bih još na pozornicu pozvala curu Draganu Dajaković, snašu Jelu Zubak i momka Stipu Dajakovića da nam predstave svoju nošnju. Molim pljesak ohrabrenja. Još jednom hvala Dugoseljanima, a nakon njih pozivamo kulturno-umjetničko društvo Klase Slavonija iz Antunovca. Kult Klase Slavonija Antunovac osnovano je 1990. godine sa željom očuvanja kulturne baštine Slavonije i Baranje. Društvo broji 40 aktivnih članova.
Djeluje u 4 sekcije, odrasla plesna, dječja plesna, pjevačka i tamburaška. KUD je izdao 3 nosača zvuka, spot na autorsku pjesmu i knjigu povodom 20 godina rada i postojanja KUD-a. Mogu se pohvaliti svojim tradicionalnim organiziranjem pokladne zabave i dočekom nove godine te smotrom folklora Antunovački dani koja se održava u mjesecu lipnju. Od značajnijih nastupa KUD izdvaja nastup i predstavljanje Republike Hrvatske u gradu Arbonu u Švicarskoj, Njemačkoj Makedoniji te susjednoj Bosni i Hercegovini kao i mnogobrojnim nastupima u Lijepoj našoj. Danas će nam se predstaviti spletom slavonskih pjesama i plesova, a voditeljica skupine je Ivana Čik. Kobaba, svi govore, da šokica mlada, u sognjama izgleda kobaba, svi govore, da šokica mlada, u sognjama.
Thank you.
Matice Slavonije. Zamolila bih predstavnika da dođe da uručim zahvalnicu. Još jednom hvala članovima KUD-a klase Slavonija, a sada će nam se predstaviti kulturno-umjetničko društvo Matija Antun Relković iz Davora. Kulturno-umjetničko društvo osnovano je 1981. godine s ciljem očuvanja narodne baštine i običaja mjesta Davor. A ime je dobilo po najpoznatijem mještaninu Davora, Matiji Antunu Relkoviću, književniku i prosvjetitelju. Tijekom postojanja društvo je nastupilo u više navrata na svim važnim smotrama folklora u Republici Hrvatskoj. Između ostalih, na međunarodnoj smotri folklora u Zagrebu, Đakovačkim vezovima, Vinkovačkim jesenima i brojnim drugim manifestacijama. A ponose se i brojnim gostovanjima u inozemstvu. Zahvaljuju ljubavi članova prema svojem mjestu, zavičaju narodu koji njeguju tradicionalno i izvorno pjevanje, kola i plesove. Danas će nam se predstaviti spletom kola i pjesama. U livadi pod jasenom, divojka junaku prsten povraćala, šetano kolo, skoči kolo da skočimo, šetano kolo, opa cupa skoči, tarabanj, poklanji bečarac. Voditelj skupine Zvonimir Tankosić. Oh, yes, sir.
vrućim zahvalnicom. Isto tako pozvala bih i curu Katarinu Knežević i snažu Renatu Gelemanović da nam pokaže svoju nošnju. Molim pljesak, ohrabrenja. Podsjetila sve kandidate da se ne smiju preslačiti iz nošnji sve do kraja programa. Hvala. A sada bih pozvala članicu kulturno-umjetničkog društva i članicu dramske skupine Kuda Ivan Goran Kovačić, gospođu Mariju, da mi se pridruži na pozornici. Da. Gospođa Marija predstavit će nam se svojim monologom u Razgovori ugodni. Molim pljesak! Velike su vrućine, ne možeš disat. Ja unutrima, a napravim malo jela, a Mata ponapolju, uvijek ima nekakvog posla. Ali više tu televiziju ne mogu gledat. Spominju neke vrhunce, pa neke valove, pa sojeve, vaki, naki. Ja znam da je meni vrhunac svaki dan. Ja se ne mogu nabrisat od znoja. A ne mogu ni te serije više gledati. Stalno su, ili su preljubi, ili su razvodi, ili su prevare, ili su tajna vjenčanja. Ja to tajno vjenčanje imala prije 40 godina. Moj mata bio onda sekretar nječega, ne znam čega. I mi se onda lipo vjenčali u općine. I onda u podne idemo kod mene na ručak, lipo odručali. Kad smo došli do kolača, onda stari svat i kum. I mi sjednemo s njim u auto, ja i moj mata i u crkvu. I lipo nas velečasni vjenčo tajno bez, bez slikara. A ja i moj mata ne možemo mi uvečer rano ići leći vrućina. A klime nemamo. On neće klimu, njemu vječito vrućina. Njemu vječito zima, a meni vrućina i ja mogu samo ovako sjediti buljitu tu klimu, pa šta će nam onda klima. I onda mi uvečer lipo sjednemo pod vozom i pripovidamo. Šta ćemo pripovidat nego o mladim danima kako nam je bilo lipo. I onda ja njemu kažem, jel ti znaš, Mataš, kad se ti sjećaš kad si ti mene čekao ispred gimnazije, pa kupiš karanfil, pa zaturiš karanfil, unutarnji džep od nikada bilo te stil. Pa onda čekaš mene, a mi onda lipo sjednemo, idemo istim autobusom, sjednemo u autobus, pa lipo, mata kupi najveće novine, najvjesnik što je bio. Pa onda ovako u autobusu na sjedalima raširimo te novine i stalno čitamo jednu te istu stranicu. A njegova ruka lipo šara pod novinama i još to je to bilo lipo. I neću ja da mata, nego ja i dalje ja njem pripovidam. A rekao se, ti sjećaš kad smo mi pratili kuma? Kum se napio, a mi njega prati, pa on dva koraka naprvo, pa tri natrag, pa nikako da uvati pravac doću prije. Meni se mata približio, prišapnio mi, deo gazuj toga kuma, da uvati pravac, propašće nam prva bračna noć. Ja kuma ogazivala štiklom, ali ništa nije vriđelo. Mata se razljutio na tu moju priču, pa kaže on meni, kaže pa dobro, ti si ostarila, stalno ti gluposti koje kake na pameti, pa toga se nisi rišila. Pa gdje si ti sjeti nečega, nečeg što si radila u životu? I onda on započne priču, aj moram i njega pustiti da malo pripovida. Kaže, sjećaš se ti kad sam ja dovezo sa Zetorom i Platonom, traktorom, dovezo kukuruz. I lipo mi to istovarili, ja traktor okrenio, a Platon nisam mogao, duda mi smetala. I onda sam ja tebe učio kako ćeš ti zanit Platoni.
I lipo ti ovako metniš ruke iza traga, nagvozdiš se i lipo metneš taj platon, podvučeš leđa pod njega, a ja uvatim za stošnicu i onda vičem orok, orok, diži ga Maro, diži. E, mata moj, pa ja ga digla i bila mlada, jedra, zdrava. Sada 100 puta vikniš oruk, oruk, ne bi ga mogla dići. Kaže on meni, da te su samo koje kakve gluposti na peti. Ti imaš viška energije, a da ja tebe povedem kupit šljive, pa ja vidim, tebi se već ti prsti pokočili od tabletiranja, od šaltanja daljinskog, od toga koje čega. Ja kažem, ma on meni to razljutio. Ma ja kažem, znaš ti, mata, šta? Ti si sad mene uvridio. Jer ti znaš da si ti mene brez prstena isprosio. Samo me pitao, ej, pa skoro će završetak tvoje škole, a bil se ti ćela udat za mene? Ma dodijelo mi više kupovat tve novine. I ja pristala bez prstena. E sad mogu tabletirat, telefonirat i gurat sliku po tabletu koliko hoću. Ti mi ne moš ništ. Ali evo vidiš, vaj prst. Taj mi služi za daljinski, za pribacivanje, šaltanje. Volim slušat vijesti. A vaj drugi, pa malo mi se on ko kad nešta ugrbavio. Al' ni to tako strašno, to mi je od mišanja pekmeza. Al' vidiš ovaj treći. Vaj mi se ugrbavio, ukočio se. Pa eto, maka mi se nešto ukočilo, kad niko oko tebe. Mata ušuti. I ništa ne reče, nego samo kaže. Pa eto, da te riči toga malo, da ti pomognem. Poniću ja daljinski, kad budem išu kupi šljive. I turiću ga u džep. I poniću sa sobom da se toliko ne izmoriš. Kaj šta? Ponićeš daljinski i turtiš ga u džep da ti smeta. Ajde, ba de, ma da de. Ostavi mi ga da malo poslušam tog beroša, pa volim slušat kad on pripovida. I teču ja njemu. E, a da ti kupiš velike novine, pa vidi koliki je kauč, pa mi li posjegnemo, pa te novine čitamo, pa ja onda ne bi morala daljinski, ne bi morala gledat vijesti. Oj, lu, kaže on, šta ja da čitam novine? Pa ja nemam kad čitat novine, jel ti znaš koji je posao? Ja moram radit. Al vratit ću ti daljinski, pa onda neš čitat novine, ali ni ne štampaj take više novine, tolike velike. Ja se okrenim prema njim, pa ja njim reći. Znaš ti, mata, šta? Kuma davno pratili, Platon strunio, nema više šta dizat ni zanaša, velike novine više ne štampaju, ne moramo čitat novine, al eto, ajde ti meni makar kupi taj karanfil, pa da mi malo uljepšaš život, pa ne moraš ga sad sakrivat, sad, brate mili, nek vidi, i djeca, i unučad, i snaja, i zetovi, i svi nek vidi, i liva komšinica, i desna komšinica, i napriko puta, pa nek puknu od jeda, jer ja sam to zaslužila. Hvala našoj maci i samo bih zamolila da dođe da je uruči zahvalnicu. Još jednom hvala gospođi Mariji, a nakon nje pozivam folklorno društvo Etno Šokadija iz Osijeka. Regionalni etno centar Osijek osnovan je 2007. godine sa ciljem očuvanja i promicanja kulturno-tradicijske baštine Slavonije i Baranje. Kroz nekoliko godina formirane su sekcije folklorna Etno Šokadija, dječja folklorna Dukatići, radionice narodnog veza Etno Snaše te Etno Portal nezavisni mediju kulturi. Organizatori su više manifestacija, Šokačko prelo, Kolo u Osijeku, Zavičajno ruvo, Slavonija etno fest, Šokački divani. Folklorno društvo Etno Šokadija Osijek formirano je 2012. godine, sudjelovali su na više manifestacija. Baranski bečarac, Svila Šuška Šlingerajce Širi, Žimača, Poklade večeri, Olimpijada starih športova i mnoge druge.
Ono što bih svakako naglasila da je jedan od članova koji je trenutno među njima i gospodin Matoje Skeričić, sin gospodina Ilije Skeričića, u čijem dvorište održana prva izžimača. Pa molim jedan veliki pljesak. Thank you.
Hvala Etno Šokadi iz Osijeka. Zamolila bih predstavnika da mi se pridruži na pozornici kako bih uručila zahvalnicu. Također pozvala bih Snašu Anastaziju Rakitić i momka Matu Eskeričića da nam pokažu svoju nošnju. Molim pljesak, ohrabrite ih. Malo nam se okrenete da vas vidimo, približite. Evo, hvala im još jednom. A sada pozdravimo Kulturno-umjetničko društvo Krešimir Šimić iz Podcrkavlja. KUD je osnovan 1995. godine radi očuvanja tradicijske kulture sela. KUD broji 30 aktivnih članova koji su do sada nastupali na brojnim smotrama unutar te izvan Republike Hrvatske. Rade u tri sekcije te organiziraju dvije manifestacije, Dakijadu i Korizmeno pjevanje. Danas će nam se predstaviti spletom pjesama i kola. Šetano kolo, oj za gorom za zelenom, Dorat, Šmit, Der Javore, Drmeš, Mista, Bečarac. Voditeljica skupine je Branka P. Yeah, it's cool.
Zamolila bih predstavnika da mi se pridruži na pozornici. I zamolila bih njihovu curu Leonoru Matošić da nam predstavi svoju nošnju. Hvala.
Hvala im još jednom, a sada pozdravimo kulturno-umjetničko društvo Zavičajno društvo Rama iz Pleternice. Kult Zavičajno društvo Rama iz Pleternice djeluje od 1992. godine, a kao društvo registrirani su od 2005. Od tada nastupaju diljem Hrvatske, Bosne, Hercegovine i Vojvodine. Dobitnici su godišnje nagrade grada Pleternice, te su nekoliko puta osvojili nagradu za najljepšu djevojku u narodnoj nošnji. Danas će nam se predstaviti spletom kola i pjesama. Kratka zdravica na guslama, ženska ganga, muška ganga, ramski bečarac ženski, ramski bečarac muški, izvorna ramska pjesma Škripću kola, šetano kolo. Voditelj skupine je Jure Vidakušić. Moja,
Pleterničanima i molim predstavnika da mi se pridruži na pozornici. I zamolila bih našu Danicu Vidakušić da nam pokaže svoju nošnju. Bravo! Hvala našoj snaži. A sada na pozornici će se predstaviti kulturno-umjetničko društvo Vesela Šokadija iz Koritne. Kulturno-umjetničko društvo njeguje pjesme, plesove i običaje svoga sela Koritne koje pripada općini Semeljci. Kulturno-umjetničko društvo djeluje u folklornoj, tamburaškoj, pjevačkoj i dječjoj skupini. Kut Vesela Šokadija Koritna se do sada predstavila na mnogobrojnim smotrama folklora diljem Lijepe naše i inozemstva. Društvo organizira smotru folklora Poklade su milo janje moje, koje svake godine bude dobro posjećeno. Danas će nam se predstaviti spletom kola i pjesama Svatovac, Listaj se goro, Sitno kolo, Lolo moja ranče, Šokačko kolo, Mjesta, Koričanski bečarac. Voditelj skupine Josip Neralić. Drugarice, hoćeš mi pomoći?
Hvala veseloj šokadi. Zamolila bih predstavnika da dođe na pozornicu. I sada bih još pozvala curu Elu Grgić, snašu Gordanu Doko i momka Josipa Miladinovića da nam predstave svoju nošnju. Molim pljesak! Hvala kandidatima. Još jednom podsjećam sve da se kandidati ne smiju raspremati i da je potrebno da kada završi program dođu kod pozornice. A kako bi to i Žimača bila bez barem jedne muške pjevačke skupine? Stoga na pozornicu pozivam mušku pjevačku skupinu Bocanjevački pajdaši iz Bocanjevaca. Muška pjevačka družina Bocanjevački pajdaši osnovana je 2011. godine. Jedna su od rijetkih pjevačkih skupina na području Valpovštine koja se trudi očuvati tradicijski način puškog pjevanja. Zajedno s gradom Belišće suorganizatori su gastrofesta u etnoselu Bocanjevci sredinom svibnja koja tradicionalno završava s motrom pjevačkih skupina. U svojoj povijesti obilježili su nastupe u svih 5 slavonskih županija, u susjednoj Republici Mađarskoj te na glazbeno-scenskom serijalu Lijepom našom. Danas će nam se predstaviti pjesmama Veselog me rodi moja mati, O djevojko iz Bocanjevaca, Zeleni se šikara. Veselog me roli moja mati, pa ja mogu lijepo zapjevati. Veselog me roli moja mati, pa ja mogu lijepo zapjevati. Hvala moja Boga, draga Boga, dođi mi djet vinograda moga. Drago me za gulju, češnjam budu, drago me za gulju.
Hvala momcima, a zamolila bih predstavnika da mi se pridruži na pozornici. I zamolila bih momka Bojana Vuksanića da nam pokaže svoju nošnju. Pljesak molim! Hvala! Evo, hvala našem momku i pozivam sve kandidate da mi se pridruže kod pozornice. Svi kandidati kod pozornice. A sada, kao šećer na kraju, pozivam naše drage prijatelje i susjede iz općine, članove kulturno-umjetničkog društva Ivan Filipović iz Velike Kopanice, da svojim nastupom zatvore plesni pjevački dio ovogodišnje 40. Žimače. Kulturno-umjetničko društvo Ivan Filipović osnovan je davne 1901. godine i jedno od najstarijih društava na području Republike Hrvatske. Kontinuirano djeluje već 120 godina i kroz rad nekoliko skupina u društvu nastoje održati kulturu, tradiciju i folklor našeg njihovog sela, Brodskog Posavlja, kao i koreografirani folklor Lijepe naše. Povodom 100. obljetnice društvo je primilo priznanje tadašnjeg predsjednika Republike Hrvatske, gospodina Stjepana Mesića i priznanje Hrvatskog sabora kulture. Svake godine organiziraju tradicionalnu smotru starog običaja, vidit će se na Svetog Iliju koja cura ima džuvegiju, na kojoj oživljavaju stari običaj kupovanja medenjaka kada svekrva daruje buduću snaju i time navješta svatove te jeseni. I kola u parku ispred župne crkve na blagdan Svetog Ilije proroka, zaštitnika naše župe. Društvo je nastupalo na mnogim smotrama diljem Lijepe naše, a evo ih i na Ižimači, pa će nam se predstaviti pjesmama i plesovima Brodskog Posavlja i sela Velike Kopanice. Voditeljica skupine je Jadranka Petrik. Jedno, pa ćemo zajedno, malo karavan, si ti barabati, to moja karavan.
Hvala našim dragim prijateljima, molim predstavnika da mi se pridruži na pozornici. Zamolila bih i Snašu Ivanu Milošević da nam pokaže svoju nošnju. Molim pljesak ohrabrenja. Hvala našoj Snaši. Sada ćemo dati još koji trenutak stručnom žiriju da donese odluku o najljepšoj curi, momku i Snaši. Pa malo samo pričekajte dok dobijem rezultate. Ja neću ovaj... Vi došli, vi se smrzli što neko. Ja kažem loko, stare škole. Evo, zatvorili smo plesni pjevački dio, sada ćemo otvoriti izbor za najljepšu narodnu nošnju, pa bih zamolila sve kandidate da stvore polukrug iza mene. Molim sve kandidate da stvore polukrug iza mene. Tako, podržite ih pljeskom, hvala. Evo, ja ću se pomaknuti da ih još jednom bolje vidite. Evo, dok stručni žiri još jednom odlučuje, zamolit ću svakog kandidata da samo još koji puta istupi da vas vidi. Pa evo, predstavnicu Kuda Kupina bih molila da istupi, samo da ju još jednom vide. Bravo, naučili ste! Hvala. Molim predstavnike Rodna Gruda iz Dugog Sela da nam se još jednom pokažu. Molim predstavnike Kuda Matija Antun Relković iz Davora. Folklorno društvo Etno Šokadija iz Osijeka. Predstavnicu Kuda Krešimir Šimić iz Pocrkavlja. Predstavnica Zavičajnog društva Rama iz Pleternice. Predstavnik je Kuda Vesela Šokadija iz Koritne. Predstavnika iz Bocanjevačkih Pajdaša.
I za kraj, predstavnicu iz KUD-a Ivan Filipović, Velika Kopanica. Evo, dok ja čekam rezultate, malo ću ih ovdje ostaviti da se prže na laganoj vatrici, dok ne saznamo tko je odnio nagrade. Rezultate. Prvo bih rekla da je stručni žiri, odnosno u stručnom žiriju bili su gospođa Marica Grgurević, gospođa Dunja Vanić i gospodin Mata Baboselac. I sad, što li su oni odlučili? Pa evo, titulu najljepše snaše i žimaće 2021. godine odnijeće članica KUD-a Ivan Filipović iz Velike Kopanice, gospođa Ivana Milošević. A tko li će biti najljepši momak i žimaće 2021. godine? Vratili smo se nakon korone, hvala Bogu, u ovo standardno stanje. Pa će momak, koji se izgleda najviše njegovao u koroni, ponijeti titulu najljepšeg momka, a on je dakako Stipo Dajaković iz Dugog Sela.
Koli je ta najljepša cura i živaće 2021. godine? Ajde da čujem vas, ko je? Najljepša cura i živaće 2021. godine je Leonora Matošić iz Pokreta Vjetra. Evo, draga Leonora može upisati samo još jednu pobjedu, izgleda u sve svoje pobjede. Zamolila bih još naše pobjednike da mi stanu tu na sredinu pozornice kako bi se poslikali. Molim još jedan veliki, veliki pljesak za njih. Aj, sredina! Sredina! Na sredinu nek stanu! Na sredinu stanite! Evo, hvala vam, hvala svima koji su sudjelovali. A ja evo, proglasila sam Penđer nisam proglasila, ja se ispričavam, sad sam vidjela da nisam. Najljepši Penđer ove godine je na kućnom broju 185 gdje živi Marina Antolović. Je li na Marina možda tu? Stiže? Evo, otvorila sam i žimaču nakon korone, a vrijeme je da ju i zatvorim. Hvala svima koji su sudjelovali na 40. žimači ovdje u Beravcima. Još jednom zahvaljujem se svima, i gostima, i uzvanicima, i mještanima, i domaćinima, i organizatorima, našim donatorima. I sve vas još jednom pozivam na zajedničko druženje uz obilje dobre hrane i dobre tamburaške glazbe. Hvala vam i do godine. I predsjednica želi nešto reći. Hvala vam lijepo, bila ste lijepa publika. Ali evo, naša voditeljica zaslužuje jedan mali znak pažnje za sve ovo lijepo vrijeme i druženje. Jedna i druga ruža. Dobro pružno. Hvala.